U Velikoj vijećnici raspravljalo se o županijskim projektima. Često se spominjala i povreda poslovnika. U Libertasovom autobusu broj 15 danas je moguće plaćati karticom. Iz Libertasa se nadaju kako će se do početka sezone takva praksa provoditi u svim Libertasovim gradskim i prigradskim autobusima. U ulici Masarikov put još se nije asfaltirao dio kolnika koji je raskopan zbog radova na sanaciji cjevovoda javne odvodnje. Donosimo kada će sve biti gotovo. Dragi gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. Na 18. sjednici Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije spominjalo se Lučino razdolje, brza cesta, a često se spominjala i povreda poslovnika. Evo o čemu su vijećnici raspravljali. Odlagalište Grabovica će se napuniti sa svojim kapacitetima do kraja ove sezone ili godine. Nakon toga, one jedinice lokalne samouprave, odnosno Dubrovački prsten, više neće moći odlagati smeće na Grabovici. Nakon toga to smeće negdje treba zbrinuti. Bilo kakav odvoz smeća dovešće u poziciju te jedinice lokalne samouprave i posljedično njene građane da plaćaju najskuplji odvoz smeća u Hrvatskoj. Bilo je jasno postavljeno pitanje na kojeg je župan onako šeretski odgovorio, pa to nek se oni snađu. Nek se oni snađu riješiti problem u kojih je on izostanak kvalitetnog rada i dinamike njegove birokracije doveo. A to je da Centar za gospodarenje otpadom neće biti završen. Ja ću još jedan put iskoristiti ovu govornicu i pitati župana gdje će te jedinice lokalne samouprave odvoziti svoje smeće u 2025. godini. Centar za gospodarenje otpadom, kako smo uvijek isticali, je ključni projekt za ukupan sustav gospodarenja otpadom u županiji. Bez njega nema ni drugih sastavnica, uvijek smo to govorili. On je moderan, on je na najvišoj evropskoj razini, on ima sve potrebne dozvole, suglasnosti za realizaciju i on je u postupku realizacije. Drago mi je da i oni koji su bili sumnjičavi ili protiv ili su minirali taj projekt, da sad shvaćaju da je taj projekt dobar, da je on po najvišim evropskim standardima. Možda bi bilo bolje da su to shvatili slušajući stručnjake i na iskustvu koje smo vidjeli u Ljubljani, ali evo njima je trebalo očito da im središnjica njihovih stranaka kaže da je to dobro, tako da sad smo svi za taj projekt. Radovi se izvode, ugovor je kao što je poznato potpisan. Radovi trebaju završiti koncem 2025. godine kad kreće probni rad. Trenutno se izvode pristupne ceste i vrlo skoro će se izvoditi trafostanica, za to su ishođene već građevinske dozvole. Potrebno je ishoditi još dvije građevinske dozvole za preostale radove. Očekujemo da izvođač radova obavi radove naravno kvalitetno prema svim standardima i da ih završi 2025. godine. Krajem godine. Prvo je vezano uz Centar za usluge u zajednici ili Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju osoba s teškoćama u razvoju ili kako smo ga kolokvijalno zvali kad smo ovdje o njemu imali tematsku sjednicu Centra za autizam. Vidim u izvješću župana ni slova ni riječi o tome centru. Ova županijska skupština deklaracijom se obvezala da će podržavati realizaciju tog projekta. Točno je da smo mi podržali Centar za usluge u zajednici, odnosno zovimo ga kako želimo, a on u biti je zapravo Centar za usluge u zajednici i kao takav je osnovan od strane Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike 13. studenog prošle godine je donesena odluka o osnivanju, dakle ide se da kako s tim projektom dalje. Inicijativa je, kao što smo već rekli, od grada Dubrovnika, uz potporu apsolutno
Dubrovačko-neretvanske županije. Mi ostajemo čvrsto uz taj projekt. Drago nam je da se država u to uključila, da i sa državne razine je prepoznat problem koji imaju ti naši sugrađani. Dakle, ide se dalje s time, grad ima lokaciju i sigurno da nakon osnivanja toga centra će sve biti jednostavnije. Naravno, uzima vrijeme, ali to smo svi svjesni da se ne može preko noći napraviti. Dakle, županija stoji pri tom projektu, provodi ga grad, kao što smo svi dogovorili, podržava ga državna razina i osnovala je centar i to nam je jako, jako drago. Stigle su novosti iz gradskog prijevoznika Libertas. Uvelo se naime kartično plaćanje. To je za sad moguće obaviti u samo jednom autobusu. A kako sve izgleda i kada će takva praksa zaživjeti i u ostalim Libertasovim autobusima, provjerili smo na terenu. Od danas je i to moguće kartično plaćati u autobusima. Takva praksa za sada se provodi na liniji broj 15 koja vozi za Ston, a transakciju je moguće obaviti karticom preko mobitela ili pametnog sata. Koliko će ovo uistinu i pomoći, otkriva nam dugogodišnji vozač Libertasovog autobusa Zoran Begušić. A nama to puno znači, s obzirom da moramo da vozimo i da naplaćujemo karte. Puno nam kovanica treba da vraćamo kusur putnicima. A ovako, kad su kartice, dosta brže ide i manje zadržava na stanicama i to. Pa evo, nadamo se da će biti putnici prezadovoljni. Kako dodaje glasnogovornik javnog gradskog prijevoza Libertas Nikša Grljević, kartično plaćanje u autobusu dio je procesa Libertasove modernizacije. Kao što i sami znate, krenuli smo sa jednim vozilom i sa audiovizualnom najavom i sa uvođenjem kartičnog plaćanja. Do početka sezone planiramo imati, što se tiče kartičnog plaćanja, uvedeno na sve autobuse koje prometuju i na gradskim i na prigradskim linijama i na što većem broju autobusa koji prometuju, ima tonu audiovizualnu najavu. Mislim da u ovome vremenu dok ja i vi razgovaramo da kolege rade na uvođenju kartičnog plaćanja na one autobuse koji se nalaze unutar samog kruga remize. Znači, autobusi se raspoređuju na linije unutar nekih turnusa ili ciklusa, tako da reći da će nešto poći na neku liniju u ovom trenutku, nažalost, ne možemo. Na procesu uvođenja kartičnog plaćanja u autobusima radilo se određeno vrijeme. Pa i sami znate da su najave uvođenja kartičnog plaćanja bile već i prije godinu do godinu i pol. Sam proces nije bio jednostavan jer on uključuje više dionika i same kartičarske kuće i sam proces naplate i sam proces cirkuliranja informacije i samih transakcija. Tako da je proces složen i trebalo je napraviti sve da ne može doći do prodora neželjenog ikakvih trećih osoba unutar sam taj proces, tako da sama transakcija je ono što je složeno i sama transakcija je ono što treba držati sigurnim i sama transakcija je ono što će se, ja se nadam, u što većem obujmu obavljati već ovoga ljeta. Kartično plaćanje u autobusima u Dubrovniku konačno se dočekalo, a hoće li do početka sezone ono uistinu biti uvedeno na svim autobusima tek se treba vidjeti. No sigurno je kako bi to bilo veliko olakšanje vozačima, posebno u žegi sezone kada prepuni autobusi nisu strana slika. Od napojnica do javnog prijevoza sve više i više toga možemo plaćati karticama. Pitali smo građane koliko svakodnevno plaćaju karticom, a koliko gotovinom. Kartično plaćanje. Tamo nije nego sad ići na banku pa na poštu ili negdje gdje već imaš tu banku. Kartično i jednostavnije. Gotovinsko, pa ne znam. Gotovinom sve, zato što mi tako odgovara. Ništa što je moderno. Isto sam gotovinom plaćala i sve mi tako najbolje. Ove dane karticu, zato je lakše i ne trebam znati koliko trebam i po dan, sve je lakše tako. Kartično. Pa zato što mi je to lakše nego da imam sad naravno sitnije ovih, nikad ih nema na učeniku. Na Županijskoj skupštini ponovno se spominjala obnova Vile Čingrije, koja bi uskoro trebala postati regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju za turizam i ugostiteljstvo. Naša ekipa provjerila je kako radovi napreduju. Radovi na Vili Čingri, koja bi uskoro trebala postati centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju za turizam i ugostiteljstvo, prvo su trebali biti gotovi krajem studenog prošle godine. Sada, u ožujku 2024. odgovor iz županije je još uvijek uskoro. Evo, cijeli projekt je vrijedan oko nešto više od 14 milijuna eura, dakle 103 milijuna kuna.
On je u završnoj fazi, iskoristili smo sva evropska sredstva, to nam je bilo važno u prvom koraku. Garište je posve završeno, u Vili Čigri još neki završni radovi i uporabna dozvola. Evo, time ćemo imati ta dva akademisa. Zgrada garišta i obnovljena turistička i ugostiteljska škola završeni su dijelovi ovog projekta koji bi trebao podignuti razinu obrazovanja u županiji. Zato imamo utvrđenu suradnju sa Baskijskim kulinarskim centrom iz Baskije Španjolske, koji su ponajbolji u tome u svijetu. Još je ostalo pitanje financiranja uređenja vanjskog prostora Vile Čingrije. Pa radimo na tome. Jedan dio sredstava je već osiguran kroz samu investiciju i to je još obveza izvođača radova. Želimo obnoviti fontanu tamo koja je još neke porušene dijelove što nije bilo u troškovniku. Nadamo se da ćemo i to riješiti iznalaženjem novih sredstava. Nisu to u tom dijelu velika sredstva, ali bi bilo vizualno puno ljepše da i to bude dovršeno. Kada će učenici krenuti s praksom u ovim prostorima, ovisi o turističkoj školi, a vjeruje se kako bi u zgradi garišta praksa mogla krenuti već u ovoj turističkoj sezoni. Gradska uprava u suradnji sa gradskim kotarima krenula je s ciklusom zborova građana, od kojih je prvi održan u subotu u Lazaretima. Cilj zborova je čuti izravne informacije od strane građana o dnevnim problemima s kojima se susreću, a prvi na redu su bili stanovnici Ploča iza grada. U subotu je održan zbor građana gradskog kotara Ploče iza grada, prvi u nizu zborova građana koje organizira gradska uprava u suradnji s gradskim kotarevima. Stanuje na Pločama, onda pripada ovom gradskom kotaru Ploče iza grada i imam jedan mali popis stvari koje bi se mogle organizirati ili realizirati na području. Meni je najviše poznato Ploče, pošto sam tu u blizini stanujem. Ali čuće se kasnije kad bude javna tribina, pa ću ih ja pročitati. Razgovarat će sa svim gorućim temama. Ploče imaju lijepo ime, Ploče iza grada. Mi moramo standardnima biti u razini grada. Ako je ne većih, imamo najljepši pogled, najljepšu lokaciju u gradu. Trebamo prometna pitanja staviti u fokus. Trebamo staviti u fokus ovo što nam se svima događa oko nas, pitanja vezano za apartmanizaciju. Pitanja ona sitna komunalna, ona kojim ću se ja više pozabaviti. Nogostup, garaže, igrališta. Moramo staviti u fokus da smo bitni. Znači, Ploče su u gradu jedan najbitnijih dijelova, ne Ploče iza grada. Odazvao se veliki broj stanovnika Ploča, a uz predsjednika gradskog kotara Ploče, Đanija Banovca, sudjelovao je gradonačelnik Mato Franković. Razlog zapravo zborova građana je da čujemo što ljudi misle, što je ono što im je najprioritetnije, što je ono što im je najvažnije. I na takav način ovo je tek početak što se tiče zborova građana. Prošle godine smo započeli, bili zapravo samo sa povijesnom jezgrom. Vidjeli smo da to dobro funkcionira, takva razina dijaloga gradske uprave i građana direktno. Dio cijele ove priče je naravno i participativno budžetiranje, gdje onda građani kroz određene ideje sudjeluju zapravo u kreiranju donošenja odluka. I evo, i na ovaj način direktnom komunikacijom ove godine krećemo sa gradskim kotarom Ploče iza grada. Već idući tjedan nas čeka gradski kotar grad. Nastavljamo dalje prema Pile Konalu, Montovjerni, Gružu, Komolcu i Mokošici naravno. I onda ćemo imati zborove građana i po mjesnim odborima. Dakle, mislim da je to ključno da ne samo ja kao gradonačelnik, odnosno prva osoba grada, već i svi moji suradnici, svi direktori komunalnih društava, da čuju glas građana i da čuju gdje griješimo. Dakle, da pogledamo istinu u oči i da vidimo kako možemo biti bolji. Evo, to je cilj svega ovoga. Cilj ovakvih okupljanja nije samo razgovor o problemima, već i pronalazak mogućih rješenja. Svak će imati neke svoje saznanja što je nešto nedostaje, jer je što je potrebno popraviti ili jednostavno predložiti, naravno. Pa ćemo vidjeti, pa će naravno vidjeti što je ono u mogućnosti da se to realizira i da bude u korist javne zajednice. Da, toliko koliko, a vidjet ćemo kasnije. Građani su istakli pitanja kao što je rješavanje komunalne infrastrukture, parkiranje, prometovanje ulicama, rukohvati te dječja igrališta.
Ciljevi su ti da se komunikacija je osnova, vaš kanal kao što je svi drugi su ono da dopru određene informacije do bitnih ljudi. Fokus su problemi, ali nije samo problem nego eventualna rješenja. Moram biti iskren, ovo bi trebao biti početak davanja na važnosti Kotarevima kao onom jezgu gdje ljudi stvarno žive sa njihovim realnim problemima. Kad se riješe problemi malih ljudi u našim Kotarevima, puno će se lakše živjeti u cijelom gradu. Eto, to je nekakav modus. Bitni smo, ne mi, nego su Kotarevi su bitni jer su ljudi bitni. Mi pričamo ovdje o problemima našeg stanovništva, u fokusu smo mi građani. Znači, ovo je jedini pravi put da zajednički se uhvatimo u koštac sa velikim problemima, neki su tu i desetljećima, da razjasnimo. Najlakše je gurati po tepih i stvari i probleme. Suočit ćemo se, pitanja smo tu, što ne možemo odgovoriti ćemo naći načina da promislimo zajedno, da pitamo ko bolje zna od nas. Ne postoji glupih pitanja, nego postoji nerad i nevolja da se određeni problemi saslušaju i uzmu fokus i na posljedku riješi. Mnogi Kotarevi dijele slične probleme, no svaki i na svoj način poseban, što znači da građani imaju priliku gradskoj upravi stvarno objasniti što ih muči i što žele promijeniti. Zbor građana gradskog Kotara grad je na redu iduću subotu, 16. ožujka. Radovi koji se odnose na sanaciju cjevovoda javne odvodnje u ulici Masarikov put u sklopu tendera pri samom su kraju, ali je još potrebno asfaltirati raskopani dio ceste. Zapelo je to za oko jednom našem gledatelju koji se obratio redakciji Libertas televizije, a mi smo provjerili kada se može očekivati da će kolnik biti asfaltiran. Neasfaltirani dio puta u ulici Masarikov put smeta pojedinim vozačima, stoga se bira blaži način vožnja po asfaltiranoj traci. Zasmetalo je to i jednom sugrađanu, koji se obratio našoj redakciji s pitanjem kada će se dočekati popravak kolnika, točnije njegovo asfaltiranje. Direktor vodovoda Dubrovnik Lukša Matušić otkriva kada se može očekivati asfaltiranje tog dijela ceste. I ono što nam slijedi u narednim danima to je asfaltiranje same prometnice. Ovo asfaltiranje ide po dinamičkom planu jer izvođač zadnjih dana radi asfaltiranje u ulici Marina Kneževića i na području Obuljenoga u Mokošici. Nakon toga slijedi asfaltiranje izvedenih radova u Gospinom polju i naravno ovi radovi koje je naš sugrađanin vama postavio za pitanje. Je li se onda može očekivati da će taj dio puta biti asfaltiran već početkom sljedećeg tjedna, recimo, ili kad? Pa ja se nadam, evo, zadnja 2-3 dana bila i kiša, pa su nas takvi vremenski uvjeti u Mokošici ometali. Kažem, evo, kada završimo radove asfaltiranja od strane nominiranog pod izvođača, mi, nažalost, u ovom momentu ne možemo uvesti 3-4 firme, jer bi mi to htjeli za asfaltiranje, dakle. Riječ je o radovima koji se odnose na sanaciju cjevovoda javne odvodnje u sklopu tendera, pojašnjavaju iz vodovoda. Dakle, to su radovi koji se izvode na širem području grada Dubrovnika, počevši od Mokošice pa do Svetog Jakova, dakle, uključujući i ovo područje, dakle, na Masarikovom putu i radovi u Gospinom polju itd. Dakle, mi smo tamo s radovima pri kraju. Vidite da su uklonjeni semafori unazad 3-4 dana. Inače, radovi na području Lapada trajali su, odnosno još uvijek traju, otprilike 2 mjeseca. Mi u ovim momentima radimo i prespajanje crpnih stanica, dakle i to je nekakav završni dio poslova na, ajmo reći, strojarskim radovima, kako ne bi eventualno sutra kada se prometnica asfaltira, eventualno radi nekakvog kvara se ponovo kopalo, pa naravno stvarali dodatni troškovi. Tako da evo, ja pozivam još jedan put na strpljenje, ali sigurno u narednih 10 dana da bi cijelo ovo područje, ako Bog da, trebalo biti asfaltirano. Pa će se kada radovi budu gotovi nesmetano voziti objema trakama bez prelaženja automobilom u onu suprotnu. Ostaćemo kod teme vodovoda. Danas se naime obilježava upravo Svjetski dan vodovoda i vodoinstalatera, a hoće li ga i kako proslaviti te koliko dobar vodoinstalater znači građanima, provjerili smo s direktorom vodovoda Dubrovnik Lukšom Matušićem. Da vam budem iskren, i ne baš, firma ne pravi nikakve svečane, prigodne, ne znam, proslave povodom toga dana. Ono što se mi sigurno, mislim da nijedan vodovod više se obilježava Svjetski dan voda, koji je iduće sedmice 22. i 3. tome se nekako, jer je globalno prisutno
Dakle, sami svjetski dan voda nekako se više tada povede računa o svemu tome. Ono što Vodo Dubrovnik zadnjih godina se trudi i u čemu smo sigurno nekakav pozitivan primjer, što imamo jako veliki broj djece na praksi i gdje brinemo da ovaj posao u budućnosti ima tko raditi, da ima tko osiguravati, dakle, isporuku bezbrižno pitke vode koja je sigurno u gradu Dubrovniku na jednoj zavidnoj razini. Dakle, izuzev, vi vidite da je svugdje, dakle, veliki problem nedostatka domaće radne snage i ponovit ću ono na što smo mi izuzeto ponosni, da uglavnom, ne uglavnom, nego 100% rade domaći ljudi u našoj tvrtci. Zašto je važno da grad ima dobar vodovod i dobre vodoinstalatere? A važno je, vi vidite danas, inače, problem svugdje u ovom sektoru što se tiče meštara u građevini je praktički više nemoguće naći zidara, tesara. Zašto je dobro? Zato što ovo što mi trenutno kroz aglomeraciju Dubrovnik radimo i što će sigurno biti kroz dogledno vrijeme završeno, gdje ćemo dobiti iza pročistača pitke vode jedan najmoderniji sustav, netko će to trebati u budućnosti održavati. Dakle, sigurno taj nivo komunalne, usudim se reći, infrastrukture, da imamo kao i kulturu na jednom zavidnom nivou, što Dubrovnik naravno zaslužuje. Je li mislite da su građani svjesni važnosti posla vodoinstalatera? A mislim da još uvijek mi nismo svi skupa svjesni da imamo veliki problem u ovom sektoru, ne samo vodoinstalatera, nego i električara i u svom tom, ajmo reći, fahu. Dovoljno vam je vidjeti koliko obrtničkoj školi djece upisuje svake godine ta zanimanja. Dakle, bespredmetno je o tome uopće pričati, ako se usudim tako reći. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježene su 4 prometne nesreće s ozlijeđenim osobama, u kojima su 2 osobe teže, a 5 ih je lakše ozlijeđeno, dok su s materijalnom štetom zabilježene također 4 prometne nesreće. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 507 represivnih mjera, od kojih se izdvajaju mjere poduzete prema osobama počiniteljima prekršaja koji su najčešći uzročnici težih prometnih nesreća, takozvane 4 ubojice u prometu. Te su tako 263 osobe sankcionirane zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja. 38 mjera je poduzeto prema osobama koje nisu koristile sigurnosni pojas, a 11 osoba je prekršajno sankcionirano zbog vožnje u alkoholiziranom stanju. Zbog nepropisne uporabe mobitela tijekom vožnje sankcionirano je 11 osoba. Najveća koncentracija alkohola od 2,1 promilu krvi izmjerena je 25-godišnjem vozaču osobnog vozila koji je u subotu u kasnim večernjim satima zaustavljen tijekom redovne kontrole prometa u Metkovišu. Vozač se nije kretao sredinom obilježene prometne trake, a kod sebe nije imao ni osobnu iskaznicu. Došli smo i do sporta. Kvalifikacijski turnir za LEN Ligu prvaka održao se ovog vikenda. Vaterpolski klub Jug Adriatic Osiguranje pobijedio je sve 3 odigrane utakmice i time izborio plasman u LEN Ligu prvaka. Nakon 8 godina igranja u završnici Lige prvaka, Jug Adriatic Osiguranje ove godine igra završni dio Eurokupa. Prva utakmica osmine finala igrala se na bazenu u Gružu, gdje je Jug pobijedio Vašaš rezultatom 12-11. Ja mislim da možemo biti zadovoljni, mislim da može i Vašaš biti zadovoljan, aktivan rezultat za obje momčadi. Mi smo imali dobar ritam kroz cijelu utakmicu, dobru obranu, natjerali ih na dosta grešaka, ali s tim ritmom se i potrošiš. Na kraju smo ostali bez 2 igrača u rotaciji i onda, eto, šteta što nije 2 ili 3 razlike, ali opet to ne bi bila nikakva garancija, to se sve u Mađarskoj, to nema nikakvu, to ni 10 razlike nije sigurno. Tako da vidit ćemo, evo, zadovoljan sam, imali smo i vratara koji je sasvim dobar gdje momčad igrao dobro, a mislim da možemo i bolje. Prije svega htio bih čestitati svim igračima na iznimnoj borbenošću i na pobjedi, vrlo zasluženom po mom mišljenju. Naravno da nas je svih oslabio taj nedostatak Poparića koji je naš i kapetan i nekako stup obrane. Međutim, danas sa Brzicom smo vidjeli da možemo igrati s bilo kim unatoč tome i htio bih se njemu zahvaliti i čestitati mu, budući da je danas pokazao koliki je jedan veliki talenat i da se ekipa Juga, iako je mlad, može već danas osloniti na njega.
Istaknuo se mladi vratar, 18-godišnji Nikša Brzica, s ukupno 6 obrana. Unatoč dobroj igri i sjajnoj obrani, prednost uoči uzvrata mogla je biti i veća. Mislim da smo dobro odigrali, u zadnjoj četvrtini smo se vratili sa -4 na -1. Bitna stvar za nas da imamo dosta šansi u Budimpešti pred punim bazenom da igramo povratnu utakmicu. Bilo je izuzetno naporno fizički igrati protiv jedne ekipe kao što je Jug ovdje u Dubrovniku, ali kao što sam rekao, mislim taj neki zajednički duh na kraju se spostavilo da smo odigrali par dobro odbrana i iskoristili neke greške Juga i vratili se u utakmicu. Mislim da smo se jako borili, Jug je težak protivnik, preko cijelog terena usko su igrali, teško je bilo protiv njih igrati. Krajnji rezultat je bio 12-11, naredna dva tjedna ćemo se pripremati za uzvratnu utakmicu, ali dotad trebamo na par stvari ozbiljno poraditi kako bi napredovali. Uzvratna utakmica osmine finala Eurokupa igra se u Budimpešti u subotu 23. ožujka. Došli smo i do servisnih informacija koji kao svakog dana donosimo u rubrici Libertas Info. Zbog radova na trafostanici Blato bez struje će sutra biti na otoku Korčuli, točnije jugoistočni dio Blata od 15 do 17 sati. Bez struje će biti i potrošači na području općina Vela Luka, Blato, Smokvica, Čara i Lastovo u trajanju od ponoći do 5. Dubrovačka razvojna agencija Dura pripremila je novu korisnu i besplatnu radionicu pod nazivom Kako pregovarati s teškim kupcima. Radionica će se održati 16. ožujka u prostorijama Dure na adresi Branitelja Dubrovnika 15 s početkom u 9 sati. Trajanje radionice je 8 sati. Više informacija o ovoj radionici i prijavi može se između ostalog dobiti putem telefonskog broja 020 640 271. Dežurna ljekarna je Gruž. Promjenjivo će biti i sutra uz mjestimičnu kišu, lokalno izraženiju. Više donosimo naravno u vremenskoj prognozi. Promjenjivo povremeno s kišom ponegdje obilnijom u prvom dijelu dana i izraženijim pljuskovima s grmljavinom, jako i olujno jugo u slabljenju. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. Cavtat, Gruda, Gorica, Lapad mjerili su 14, a Gruž, Župa Dubrovačka i Mokošica 15 Celzijevih stupnjeva. U Trstenome, Pločama, Lastovu, Metkoviću i Stonu izmjereno je 15, dok su Mljet i Korčula imali 16 Celzijevih stupnjeva. Sutra promjenjivo, mjestimice malo kiše na moru i pljuskovi s grmljavinom lokalno izraženiji. Na Jadranu prolazno jugo. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 11 do 13 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike razmjerno su nepovoljne, a nepovoljan utjecaj vremena najdulje se zadržao na krajnjem istoku i jugu zemlje. Meteoropati mogu biti lošijeg raspoloženja i smanjene radne koncentracije, a kronični bolesnici mogu osjećati tegobe od kojih inače pate. Ipak, krajem dana pojedini meteoropati i kronični bolesnici mogu osjetiti blago poboljšanje općeg stanja. Večeras od 20 sati na programu Libertas televizije ne propustite Skalinadu. Evo koga Ivica Hajdić ovaj put ugostio. Skalina. Sveti Roko, čuvaj našu valu jer je dio to života moga, a Samula nek se svake noći čuje pisma kraja Pelješkoga. Gledajte novu Skalinadu gdje vam donosimo zanimljivu priču s Pelješca gdje su moji gosti bili Niko Antičević i Zvonko Madiraca. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Hvala na pozornosti. Ugodan ostatak dana. Doviđenje.